Sedlo. Krupac u 10:04 minuta utorak 26. Evo da vidite kako je sad tišina. Sad ću ovo se kupi utorkom i petkom dolazim. Gajbe. Dom penzionera. Aha, bravo. Sređuju se kuće. Marmir. Opa, evo ga. To je treći ili prvi, kako hoćete. Gdje drugi? Ima znak stop. Dobro. Znači muka je bio onaj tamo treći ili prvi, nije skrenuta pažnja. Evo ga drugi. Ovo za ovu Banovo brdo čini mi se. Banetovo brdo. Krupac je veliko selo. Pa, eto praktičnog primjera, toliko.